"260 dana" naziv je knjige Marijana Gubine, Osječanina koji je kao 10-godišnjak bio zatočen 260 dana u logoru. Ovaj autobiografski roman na prvu djeluje kao ratna tematika koja upućuje na proces suočavanja s ratnim i poslijeratnim zbivanjima u Hrvatskoj. No to je samo djelomično očuvanje novije hrvatske povijesti, a u osnovi je, kako i sam autor voli istaknuti, knjiga samopomoći. Završio sam u istočnoj Slavoniji, u mjestu dalje između Vukovara i Osijeka, a po kojoj osnovi to vjerojatno nikad nećemo saznati. Ja sam tada imao 10 godina, a u pravilu radilo se o jednoj ludosti za koju svi znamo, i o toj agresiji na Hrvatsku. Jednostavno, moj križ je taj što sam bio Hrvat i to je bilo dovoljno da završim u koncentracijskom logoru. Knjiga 260 dana upravo opisuje tih 260 dana pakla i ona pripada neupitno novijoj hrvatskoj povijesti, Domovinskom obrambenom ratu. No kada pročitate tu knjigu, u stvari onda vidite i shvatite koliko nam je danas lijepo, koliko nam je danas dobro. A činjenica je da danas svi nešto polako padaju u depresiju, svima je nešto teško, svi su nezadovoljni s nečim. Evo, možemo realno sagledati oko nas, pa i kroz medije stalno je nešto negativno, svi su nešto nezadovoljni. Kad se upoznaju s ovakvom jednom pričom, a nažalost ima i puno težih priča, ljudi shvate koliko im je dobro. I zbog toga kažem da je to knjiga samopomoći. To je jedno ovako od najimpresivnijih dijela pisanih na temu Domovinskog rata, memoarskog tipa, jer autor je bio dječak od 10 godina kada su se strahote dešavale i on se sjeća, opisuje jednim vrlo lijepim i književnim jezikom. Knjiga ima povijesni karakter, on je svjedok, dakle to je memoarska građa za one koji žele bolje upoznati okupaciju i stradanje hrvatskog pučanstva. Iako je proživio traumatična iskustva i bio žrtva zlostavljanja, Gubina tvrdi kako nikoga ne mrzi i kako se zalaže za suživot i suradnju među narodima. Postavlja se pitanje upravo koga mrziti i zašto. Pričamo o jednoj grupi bolesnih ljudi, znači koji su nas zatočili, mučili, jedan dio i ubili. Dosta često se ljudi pitaju kako je moguće da neko ko proživi takvu kaloriju može ne mrzeti. Jakam Bog me je nagradio da još ne nosim i taj križ, jer mislim da onaj ko nekoga mrzi, prije svega da je jako mali broj ljudi koji nekoga stvarno mrzi. Razlika je u tome kada je neko ogorčen, kada je neko ljut, izrevoltiran, a razlika je kada neko mrzi. I mislim da je jako mali broj ljudi koji stvarno mrzi, a pogotovo je mali broj Hrvata koji nose to u sebi. Mnogobrojni svjetski i domaći kritičari opisuju Marijanovo djelo kao šok današnjice, koji čitatelja budi i vraća u život. Ustanovljeno je da jedan primjerak knjige pročitaju 4 osobe. Ali je sigurno impresivno da je sadržaj jeziv, da je to jedno od najtežih dijela koje sam čitao, da je ostavlja dubok dojam i da čovjek doživi stres, a to što je on oprostio, što bi se kazalo, to je zapravo u duhu onoga što je preporučao kardinal Kuharić, moramo oprostiti i ja mu se divim. Roman 260 dana posebice je zainteresirao mladež. Na njihovu inicijativu mnogobrojne osnovne i srednje škole diljem Hrvatske i zemalja u regiji ugostile su autora knjige prozvavši ga mirotvorcem, iz čega je i proizašao poznati hrvatski program istoimenog naziva. To što su mladi prepoznali i što mladi napokon prihvaćaju, odnosno žele slušati o Domovinskom ratu, a znamo da svi od toga bježe. I sad s druge strane imate velik broj mladih, velik broj organizacija koji mene stalno zovu, potiču, koji iniciraju predavanja po školama i osnovnim i srednjim i na fakultetima, koji organiziraju ovakve promocije, koji čitaju taj roman i šalju ga dalje. Na početku i na kraju knjige autor se predstavlja kao mirotvorac i govori o tome kako, pored sve te mržnje i gotovo martirija kojeg je prošao zajedno sa svojom obitelji, treba oprostiti i moli čitatelje da također oproste. Ovo djelo škole koriste kao literaturu za povijest, vjeronauk i lektiru, a 2012. godine proglašen je najčitanijim romanom u Hrvatskoj.